Dobar dan ljudi, sada ćete pogledati moju cijelu kuću. Tako da idemo u početku. Ovo je stvari onda idemo sestru koja je bila u drugoj, u trećoj i tako. Evo, to je ta soba. Ovo je hodnik. Ovo je hodnik. Ovdje vam je još jedna spavaća soba. Pa onda ovdje stepenice. Gore. Ovo je ovdje sad dnevna soba. Vidiš. Jedna je kuhinja. Ovdje je dvije kolica. Idemo gore. Vidite, hodnik paralelno. Gore, ovo je moja soba. Otići ovako u pičku. Ovdje spava moja mama. Ovdje je predstavljena soba. Tam je još jedna djevina. Kuhinja. Stolijetom. Ovo je dnevna soba. To je televizor, kuhinja. Terasa. Idemo dalje. Ovo je patio. Idemo dole na poziciju. Možete gledati kako se bavi. To je bilo to što se tiče ove epizode. 4 minuta. Tako da, ćao. Ćao.